Dobili smo novu učiteljicu. Za starom sam ronio suze. Bila je to starija gospođa koja se kretala sporo, govorila polako, koja nikad nije vikala na svoje učenike, ni dijelila jedinice. Dobro nas je učila, sve smo znali. Istina, puno smo morali ponavljati, vježbati, crtati, pisati i pjevati. Ne znam zašto odrasli stalno ispituju djecu kakva ti je učiteljica. I kad kažem dobra, kao da im nešto... I kad kažem dobra, obvezno slijedi pitanje je li stara ili mlada. Što to njih briga i zašto je to toliko važno? I kad kažem da je stara, kao da im nešto nije po volji. Svašta. Nije to njihova učiteljica, već moja. Malo starija pa što. Mama mi je mlada, baka daleko i barem je učiteljica sva onako kao iz starih knjiga, puna znanja i topline. Dobra, jako dobra. I onda jednoga dana dobili smo novu učiteljicu. Mladu, mladicatu. Kako znam? Pa nisam slijep. Odjevala se kao moja sestrična Matea, uske traperice i košulju od trapera. Imala je popeglanu kosu, to sam vidio mame, i ruksak na leđima. Takva je ušla u razred i sve nas šokirala. Dobili smo mladu učiteljicu. Nakon nekog vremena, cure iz razreda bile su zadovoljne. Promatrale su njezine duge, nalakirane nokte, posute šljokicama dok ispravlja radne listiće. Imala je oštar glas i stupala razredom kao general nemirne vojske. A joj, kamo je otišla moja stara učiteljica. U mirovinu, tako nam je rekla kad se opraštala od nas. Na novu sam se učiteljicu teško navikao. Važni su joj bili hrvatski i matematika od tjelesnog. Dijelila je radne listiće neviđenom brzinom i nikad ništa nije zaboravljala. Tako je Vanessa iz prve klupe, koja je donedavno imala ulogu stalno na nešto podsjećati učiteljicu, sada postala sasvim nevažna. A ja više nikad nisam slušao kako sam pristojan i dobro odgojen. A ta nova učiteljica i taj njezin ruksak. Kad nas vodi na školsko igralište, ruksak joj je razumljivo na leđima, ali kad se vratimo u učionicu, ona ga ne skida. Piše po ploči, prolazi između redova školskih klupa i motri nas dok rješavamo ispit iz matematike. Kako teški zadaci. Mozak mi ne radi. Zvrndam pogledom okolo i zaustavim ga na učiteljici. Kad vidim pčelicu Maju kako zuji oko mene. Usmjerim olovku k papiru, kad gle, sve znam. Kad sam završio rješavanje posljednjeg zadatka, trepnem, a od pčelice Maje ni traga. Kraj mene učiteljica okrenuta mi leđima, a na njima smeđe žuti ruksak. Jesi gotov? Jesi li riješio sve zadatke? Pita ona mene. Jesam. Zamišljeno joj dajem ispit. Što ti je? Jesi li dobro? Ništa. Dobro sam. Taman posla da joj kažem kako po razredu zuji pčelica Maja. Pa pčelica Maja je zapravo naša nova učiteljica. Tako sam je zavolio.